Kuglice dobrih želja stigle su na Korzo. Deveta godina da Udruga studenata biotehnologije u Rijeci, grad Rijeka sudjeluje u ovom vele važnom, vele lijepom, ne znam sve najbolje humanitarnom projektu Kuglice dobrih želja. Kupnjom prve kuglice dobrih želja akciju je otvorio gradonačelnik Marko Filipović. Želja je da uvijek ostane nekako tajna, međutim ove godine ona je posvećena podmlatku, pa tako da je u tom kontekstu. Vama je božićni poklon stigao nešto ranije. Nešto ranije, da. Prihod od prodaje kuglica ove godine namijenjen Društvu za istraživanje i potporu, koje dnevno brine o 30 osoba s invaliditetom. Ja bih se najprije zahvalila studentima Udruge studenata biotehnologije s kojima surađujemo na različite načine već dugo i stoput smo se uvjerili koliko su zaista iskreno posvećeni ovoj akciji svojoj. Kada god smo došli na radionice kod njih na dane otvorenih vrata, uvijek su pokazali izuzetnu senzibilitet i prilagodljivost našim korisnicima. Društvo za istraživanje i potporu se zalaže za unapređenje kvalitete života i zaštitu prava osoba s invaliditetom te drugih skupina kojima je potrebna podrška u zajednici. Želim poklone. Što želiš? Čokoladu i bombone. Ja želim majicu i hlače, ja želim krunicu, ja želim hobotnicu. Za ovogodišnju akciju pripremljeno je 400 kuglica. Svi građani grada Rijeke mogu doći kupiti kuglicu. Kuglica košta 3 eura. Ubaci se novac u kutiju, znači mi nemamo posla s novcem, novac ide u dobrotvorne svrhe i napiše želju u svoju kuglicu i objese na bor na trgu. Dobro djelo kupivši kuglicu učinila je i Đurđa. Dobro želje, stavila sam puno zdravlje i sreće. Očekujem da će naravno Riječanke i Riječani dati svoj značajan obol ovoj akciji kao što su to činili 9 puta do sada. U to smo uvjereni. Svi koji žele kuglicu dobrih želja mogu kupiti u Blagdanskoj kućici na Korzu još sutra i u srijedu od 9:30 pa sve do 19:00.